Pa lijepi pozdrav. Hvala vam prije svega na pozivu. Kao što ste rekli, ja sam Stefan Matajma Priči, kolegica Tihana Starčević i dolazimo iz Agencije za digitalni dizajn i development Braidok i koji smo, inače, između ostalog 1.12. ove godine, znači sad pred 17 dana, izbacili prvu hrvatsku riječku društvenu mrežu i prvu na svijetu u principu koja spaja ljude na temelju njihovih polja interesa i same lokacije. Zanimljiv koncept svakako. Ideja je bila našeg Matea Starčevića Filipovića, našeg CEO-a,